sve vas lijepo pozdravljam. Na temelju članka 149 poslovnika o radu Gradskog vijeća Čapljina postavljam vijećničko pitanje gradonačelniku Čapljine. Na koji način su dijelovi privatnog zemljišta oko firme Lasta Čapljina, točnije dijelovi sadašnje KČ 11651/1 postali posjed ove firme, odnosno dalje prodani firmi Violeta Grude? Ovo zemljište je bilo u privatnom posjedu sve unazad par godina. Mislim da je vašem pomoćniku, gospodinu Šumoviću, bilo posve jasno da je eksproprijacija i uknjižba prava vlasništva izvršena bez ispunjavanja zakonskih preduvjeta. Hvala lijepa. Zahvaljujem se kolegici Pavlović. Nalazimo se kraj Čapljinske Laste, na daleko poznate tvornice keksa i vafla. Tvornice koja je nekada zapošljavala više od 1000 radnika. Da bi pojasnili suštinu ove priče, ostanimo malo u tom vremenu. Naime, 12.8.1976. godine tadašnja skupština općine Čapljina na sjednici vijeća mjesnih zajednica usvaja prijedlog tvornice keksa i vafla Lasta Čapljina da je od općeg interesa izgradnje sportskog centra, imajući u vidu značaj sportske rekreacije radnika spomenute tvornice, te donosi rješenje o potpunoj eksproprijaciji nekretnina, to jest privatnog zemljišta koje se nalazi u samu tvornicu. Da ovo pojednostavimo, tadašnje poduzeće Lasta moralo je te 1976. godine otpočeti sa izgradnjom sportskog centra te izvršiti znatan dio radova na oduzetom zemljištu u roku od 3 godine. Ili vratiti ljudima zemljište. Barem tako zakon kaže. Sve ove godine Lasta Čapljina čak nikada nije ni ušla u posjed oduzetog zemljišta, a kamoli izvršila znatan dio radova. To jest, nikada nije ni započela izgradnju sportskog centra. Jedino što se po zakonu moralo napraviti je to da se rješenje poništi, a zemljište vrati u vlasništvo zakonitim vlasnicima. Ostaje pitanje zašto korisnik eksproprijacije poduzeće Lasta uopće nije ni imalo ozbiljnu namjeru svemu ovome. A to ponajviše iz razloga što ljudi, stvarni vlasnici ovih nekretnina, bili su neometani u njihovom daljnjem korištenju za poljoprivrednu proizvodnju. Naravno, za njih se podrazumijevalo da su to njihove nekretnine i nikada to nisu ni dovodili u pitanje. A i mislili su da se vratilo u njihovo vlasništvo bez da su to ikada i provjeravali. Poduzeće Lasta Čapljina je 1976. godine izvršila uknjižbu prava vlasništva, a bez da je prethodno ostvarila zakonske uvjete neophodne po zakonu o eksproprijaciji. Prema članku 10 zakona o eksproprijaciji, korisnik eksproprijacije stječe pravo da tu nepokretnost koristi u svrhu radi koje je ista i izvršena. 2019. godine tvrtka Violeta iz Gruda postaje novi vlasnik Laste, što uključuje proizvodni pogon, upravnu zgradu, trgovinu, ali nažalost i ove sporne nekretnine. Te iste godine je ljudima stigla obavijest da se prekine nastavak poljoprivredne proizvodnje i da su ostali bez svojih posjeda, a na osnovu nezakonito učinjene eksproprijacije iz 1976. godine. Svima nama je poznato da iza tvornice nikada nije postojao sportski centar. Je li napravljen propust? Očito da jeste. Da li od strane zemljišno-knjižnog ureda ili pak od strane Ureda za imovinsko-pravne poslove grada Čapljine, nećemo suditi, ali propust je urađen. Nažalost, ovakve pojave u našem gradu postaju praksa. Propusti kojima se ne žele zamariti upravo oni čiji je to i posao. Ja razumijem malu bojazan uvažene vijećnice Pavlović. Znači, mi imamo načelo povjerenja u zemljišnjim knjigama. Pa nećemo se mi vraćati sada u povijest čije je to nekad bilo. Da li je nekad nečije bilo, vjerojatno jest. Znači, vjerojatno je nečije bilo. Ne možemo mi spominjati takvim terminima se ovdje, vjerojatno.
Ja ne znam je li bilo ili ne znam, meni to čak i ne zanima. Mene zanima sadašnje stanje zemljišnog knjiga. I samo sa takvim stanjem mi možemo raspraviti. A da li neko ima neka potraživanja? Nije nikakav problem, ima sudski postupak, pa neko obara ako misli da je ta njegova zemljišta. Možda su trebali malo detaljnije pogledati u prijašnja donesena nezakonita rješenja, ali očito ovako je lakše. Na štetu običnog čovjeka koji je nažalost primoran nečije pogreške i nezakonitu uknjižbu ispravljati putem suda. Sada ovim ljudima ostaje samo jedno, da putem tužbe dokazuju svoje vlasništvo. A proces će morati pokrenuti protiv sadašnjeg vlasnika Laste, koji u čitavoj ovoj priči nema nikakve veze. Žalosno, ali nažalost istinito i stvarno.